tragovi krvi. Na mjestu zločina. Na brutalan način ubio. Svi su znali za njegovu prošlost. Ali nisu mogli ništa učiniti. Sve je bilo uzavut. Dobrodošli na mjesto zločina. Prvi hrvatski true crime podcast. Ja sam Pia. Ja sam Filip. Part d... D. D. drugi Aha, to je, zato je, iskreno mislio sam kao Da, ljaska priča francuski Ne, what? Zato, zato Kanada. Kanada, da <laughs> Ne. Pa sigurno ima ljudi u koji znaju francuski. Koji znaju, znaju francuski, da. Vjerojatno imaju. Znači, danas je drugi dio Roberta Hansena. Hansena, pardon. Velika, velika razlika. Iskreno, jedva čekam da ga se rješimo, više mi ga je pun Mislim, da je vsem atama bil bunkur od njega. <laughs> to so rekli ljudje. Pravzaprav <laughs> ne, niso, jer oni so ga vsi obožovali. Ajmo ma narediti malo rekap. Pa kako ne je po te? Aha, mi si šel vi kao zbog ovoga. Aha, dobro, da. da, da. Ne, jaz sem mislil, da je kasnije. Ne, ne. Da je bil kao... Ej, Robert, ubi me. <laughs> Kill me, daddy. Da. Uh, ono, kar nismo spomenuli v prvi epizodi, je njegov nadimak. Da. Butcher Baker. Butcher Baker. Butcher Baker ma... Dobro zvuči, ali mi je misleading. E, da. Jer zvuči kao svini to, zvuči kao da je on da. ubio ljude i stavljao ih u mafine. Tako je. <laughs> Što je onda malo gore, jer kao oni radi slatke stvari. I kao, ne, razumijem, da, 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 ne možeš tako dobro inkorporirati ljudsko meso u Pa morda je, ne vem, neko razneslo s šumom in sirom. Znaš, če zdaj ima, uh, imaš full slanih verzij. Croissant. Uf, <laughs> uh, opet, uh, opet se vrača. Napravil. Na <laughs> uh, no, Dobro, rade rehab, ti. Hvala. V vašem um, pisodiju. Robert, Robert Henson <laughs> iz uh, dobrostoječe imigrantske družine Danaca, ki so delali kot uh, pekari. Da. Pe, jesmo ikad. Jel se igdje specificiralo kao da su slastice? cijene, Ili ingredients. <laughs> ne, ne, kao, jer meni su cijelo vrijeme u glavi kao ono torte, croissant i kao fine. Mm. Ne, meni je baš pekara. Ono. Aha, baš kruh, kruh. Ono, kruh, ali, ali i kraft, kao ali smo kruh, rekli. Ali kraft, ne, da. Znači svašta, pa bože, k'o da moraš, pa nije, nije odjedljeno, ono, kao moraš biti ili slatko ili Pa da, i ne, nije, no. <laughs> kao pizza, ono, jel ovo svježe, burek. <laughs> da, ja bi sad... Bu... Kako nismo napravili nijednu foru Burek Baker. Butcher. Oh. Be, butcher, mm, manje. <laughs> Baker je bolji. Da, dobro, nije loše. <laughs> bolje nego <ako> početi Baker. <laughs> da. E manje važno. Naš Bobby ima problema dok je odrastao, malo problema sa samopouzdanjem jer muca mm, ima mokne. katastrofalnu facu. <laughs> jedno bezobrazno, ruz... okay. je, jedno loše djetinstvo. Mm. i to se akumuliralo kasnije u njegove tinejdžerske godine. I kasnije, nakon toga, kada je prošao i vojsku, pa onda M pali buseve. <laughs> M radi uh, razna druga sranja okolo. U svakom slučaju, put ga vodi u Aljasku, mm -hmm. na Aljasku. Mm -hmm. Par puta oženjen. Mm -hmm, dva put. Dva put. Sa drugom ženom. Mm? Currently. Currently. <laughs> Zapravo tu, gdje jesmo u priči, da. je currently. Dve djece. Dvoje djece, da, koje, za koje se ne zna danas ko su, di su, šta da. su. Uh, ali sve je to temelji za puno mračnije i puno tamnije stvari koje će raditi sada Ohoho. u budućnosti. I plus, plus kurve. A ku, kurve, jasno. Ide u kurve, <laughs> Kurve idu u Aljasku <laughs> i on <laughs> ide u kurve. <laughs> ali spomenuli smo još vrlo važna stvar, činjenica da bira prostitutke to je striptizete i prostitutke, da. kao svoj pljen, jer uh, vrlo su u, u tranzitu, da. kada dolaze, kada odlaze, niko ne zna i policija samim time manje ozbiljno to shvaća kao... I generalno ih manje ozbiljno zašto ih za I to, Da, i to je isto, isto. Završili smo prošlu epizodu sa još uh, dva, m, sla, neću reći slabi, ali manje ozbiljna njegova incidenta, gdje je M došao jednoj ženi koja, koju je pratio doma iz, iz pekare i prijetio da će ju oteti da će ju ubiti. Da, da će svašta raditi. I druga koja je otišla na policiju, pikirala ga je za, mm -hmm. za silovanje. Da, i otmicu da. isto. E? I, ali d, ni, ništa od toga. Jer mm -hmm. je on obožavan i voljen u, u, u svoje... Mislim, ne samo i to, nego kao kad bi ga čovjek vidio, rekao bi kao, pa dobro, ovaj lik ni on, da, da. Ni on ta osoba, ne? Da, to čini kao, da, kao neki geek, kao neki da, on ono loser, kao što je i bio. Istina. A nijedna od tih žena nije inzistirala na, na, svojim optužnicama, jer s obzirom kako je policija stavila na tome, da. Više, više škodi nego doprinosi, ajmo reći. <laughs> više, više, sreće nešto nego pa... pa... Nešto, nije više sreće Više pa... štete nego koristi. Više, to je doslovno stvar koja se govori. <laughs> da. da. Ok, da, e da, ne, ne je, <laughs> apsolutno. Samo <laughs> je moj mozak potpuno zablokirao u tom trenutku. <laughs> no, da, i uh, tu smo stali, je li tako? Da, znači, sada krećemo dalje. I to su sada, znači, 70. godine. Što se tiče njegovih zločina, on je operirao uglavnom između 73. i 83. Mm -hmm. U tom periodu mm -hmm. on je ubio 17. ljudi mm -hmm. i silovao je preko 30. Da. Znači... Punkurac. Što, što se tiče broja žrtvi... Jako visoko. Je li Bobby upravo došao na vrh naše liste? Pa mislim da da, ali su unconfirmed totalno. Mislim, Kužić nema. Mislim, pa... Ma mislim, nisu totalno... Jel to, to samo zato jer želiš za i dalje na, na prvom mjestu? On je, on je na meni na prvom mjestu, a dobro nije, za sad, za sad uh -huh. nije Davro. od svih za sad. Mm. I ostaće jako dugo. Mm -hmm. Oč, onda ovoga na, na tehnikali ustavljamo na prvo mjesto. <laughs> Rumored prvo mjesto. <laughs> <Da>. Navodno. <laughs> Ali da, evo, kad, kad, tako kažeš, ovo nam je za sada možda najbrutalniji, najkrvaviji. Ali je stvar toga što Jebeni Hansen, za njega nekako nema i nekakav, nema nekakav jasniji timeline mm -hmm. toga kad su te žene nestale, kad su ubijene, kad su nađene, kad je on... Da. Znaš ono, neke nisu nikad ni nađene, neke je on rekao da nije, neke je rekao da jest. Jako je kaotična situacija, yes. A, na primjer, Ramirez je bio fukaotičan, ali da. se, nekako, više se znalo, više se pratilo da. žrtve, zato što nisu žrtve bile, isključivo, prostitutke. Apsolutno, i bile u Velegradu, da. a ne usred ničega, da. što je onda još malo usred ničega. Tako da, ovo je, ovako kažem, malo, malo kaotična priča, ostavite s nama. Znači, ovako, mi se vraćamo na te prostitutke. <laughs> <laughs> Ajmo, ajmo se mi vratiti. Ajmo se mi vratiti na kurve. A, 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 a... Ko čemu? Mi oko doma. <laughs> on, je, on se zna onako nekad maskirati. Uh -huh. Tako da bi stavio fake brkove. <laughs> One naočale koje imaju nosi brkove. Da. <laughs> da, kao o, dobar je dan, <laughs> ja sam Rob... Uh, uh, Bob. Fuck! <laughs> to je isto ime. uh, <laughs> rekao da to radim više zbog nekog svog samopouzdanja. Kao, mm. Jer on nije mogu pustiti brkove. реално бркови јесу само поуздање. А, uh, ти тоа кажеш затоа што ти имаш бркови па, да, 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 Але окей, океј, шаут аут лидима кои не могу. Истина, кужиш, да. You're all beautiful. Не, апсолутно, нисам ја вообще имплицирао нешто тоа. Не мора да... лепит. да, не, please, не мојте. Тоа е врло чудно. Врло чудно. Znači, kažemo, cijelo vrijeme je imao užasno nisko samopouzdanje. Mm. I radi svoga ti radi cijele te kontrole, radi svega toga, on zato sada počinje sve više zapravo biti krvoločan mm. i počinje zapravo stvarno ubijati ljude. Mm. On, nje, znači, njegov neki modus operandi je bio to, od prilike, znači malo se mijenio, ali koliko smo uspjeli skužiti, da je on, znači on bi gledao u tim titi u tim strip disk klubovima, bi promatrao žene i pokušao bi skužiti ko od njih je nov u gradu uh -huh. i ko od njih ima neke prijatelje, neka poznanstva, ljude no. oko sebe, bla, a ko je manje više nekako ne, sam, samo sebi prepuštena. Tako je. I naravno ni bi pekirao da zato što je jadnik i išao je za najlakšim pljenom, vam reći tako. Pa dobro, mislim... Ne sudi mu što nije za. Mislim, ne, krivo. <laughs> a, whoa, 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 big voice, Krik, krivo zvuči, ali kao, neću si namjerno da sad stavljati Utege. Malo izazov, šta? Svoj... <laughs> Pičko. Mi, mislim da doslovno nitko od serijskih ubojica ne misli baš na takav način. Znaš šta, ovo je prejednostavno. <laughs> prejednostavno ja nisam u Zatoru. Ne znam, uglavnom meni se to ne sviđa. <laughs> <laughs> ja mislim da on pička zbog toga. <laughs> tako je. Znači onda bi ti on njih tako bi ih tamo bi ih skonto, onda bi ih mm. pozvao na, na ručak. <laughs> u V fast food, Wendy's, znači Alam, e, re, isto kot McDonald's. E, do, da, mislim da, nisem nikoli bil tam. Da, ampak mislim ono, ker kod nas ne imamo Wendy's, pa je to recimo stvarno, da, to je, je e, to, to je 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 to. To je Big, Big Move. Absolutno <laughs> ne. Absolutno ne. Dođeš v stream klubu s fake brkovima <laughs> in rečeš, surigal, e, McDonald's? <laughs> to je potas. Evo, Očajan. Iskri. Grozan potez. Možda, ali je... Respekt. Ne, ne respekt. Uglavnom katastrofa, uh, ona bi došla jedna tamo, onda bi onako bi skužio da nema pratnju i tako. Mm. Onda bi išao dalje. Znači, pozo bi je na drugu lokaciju. Znači, smo li rekli? Yes Nemojte ići. Jesmo. <laughs> na drugu lokaciju, ljudi. Nikad. Ali to je on, on to je on radio, zato što bi obećao da, no. ne znam, da će ići erotični fotoshooting ili nešto tako U Burger King. <laughs> I onda bi u autu oni piše i reko, ne, ne idemo tamo, nego idemo, neđe u pičku materinu. <laughs> Ali mi smo na ljasni, mi već jesmo u pički materinu. <laughs> Znaš <šta>, zna <laughs> <laughs> Nemoj mi poplačit za jezik. <laughs> Nisi ti vidla ovu pičku materinu i pošle <laughs> bi Neđe, bi Neđe u divljinu uglavnom. Da. E sad ovako, kažem, ne znam se točni datumi kada su ubijene, ali 80. godine, mm -hmm. što je sada skok znači između 73. i 80. Znači da. ne znamo mi sad tu baš... Šta je on tu? Što... Ti godina što se da. uglavnom, zna se to naravno, rekli smo znači da je imao ženu i djecu i tako, one bi ljeti pošli Neđeća. Pošli bi neće u toplije krajeve. Da, u Kanadu. <laughs> da, Malo ono, mislim, da. pametno. Mm -hmm. U uh, ljeto, onda 12 on... stupnjeva. Mm -hmm. Kupanje. Stjeva mi sam protection. <laughs> Kapice. Šta je ovo? I onda kad bi oni pošli onda bi on imao svoj summer project. Mm -hmm. Koji je bio silovanje, cura, <laughs> ubijanje i tako dalje. Da. Nemo, A... nemojmo zaboraviti na uobičajeni lov i njegovo prepariranje i držanje... Tisuću glava sve, svega. <laughs> Dozumnost glava apsolutno svega što ih <laughs> je Mislim, možda na životinje naravno. Da. Da, dobro, da. da. Istano. Dakle, u 80 -u, tri cure su mu žrtve u razmoku od ja, jako malo mjeseci, znači da. samo par mjeseci, da. jer kažem, to je opet bio, bilo ljeto i onda je naravno on iskoristio taj, to vrijeme da... Tako je. Mislim, su... jer nemaš ti vremena ako... Je, yeah, sun's out, gun's out. Znaš kako se, kak se veli. I idemo. A, dakle, 81. -e, Sherry Morrow, 23 godine ženska ima, mm -hmm. Uh, on je obećao nekakve pare tipa 300 dolara za erotični fotoshoot. Dobra, ona ono, dobra... Dobro, jako dobro. pare. Dobra premija, da. Pogotovo i, i tada mm -hmm, i mm -hmm. generalno ona ima 23 godine i šta da. samo da te malo slika kao da. malo šta. Nočni. A inače... Stripti za to? Tako je. Sure. Nije problem. Hell, ja bi prihvatio 300 dolara <laughs> za erotični fotoshoot. I ona je rekla... Ono <laughs> Nastavi. Ona je rekla svoj Mhm. <laughs> Da, da je dobila taj, noć prije rekla za to i da će sutra da Pametno. Da. Da. Međutim, nije ništa to zapravo pomoglo, nažalost. Mm -hmm. Dakle, on je nju odveo u divljinu. vezo mm -hmm. Vezao je oči, ali vezao je oči s onim, s onom bandažom koja se tipa, koja se veziva kad, kad, kad istegneš mm -hmm. lakat, šta već da. možeš istegnut, ne znam. Sve mi si pogledala dolje. Jer Prema... Gla, gležan, Prema... mislim da gledaš, ne mogu se sjedić, svom tijelu gledaš dolje kao, koji dio istegneš? <laughs> Ja sam ja nešto istegla. Šta od ovoga što gledam sada istegnem? Jer ja, sam, ja vizualno vidim tu bandažu oko svoga gležnja, mm -hmm. ali sam, nisam se mogao sjeti kako je reći gležen. Ok? Da, e, sve pet, sve pet. Ja sam lakat. Nije bitno, znate da. na što mislim? Nadam se. Uglavnom, on je lakat stima... je ono na ruci. Tako je. E, na to izgleda. Da. ali, ako se time veže oči, to je, mislim, kako to reći, prozirno. ne, nije. A čekaj, o čemu pričaš? Ona... onako malo bež, onako malo jače, malo, malo čušće, malo... Pa ona gaza, o, ona... Ne baš pisa. samo gazica. I... A ne i... malo A ne znam, ja se ne ozljeđujem. Nije isto. Ali ja ni ne treniram ništa, to je bio, <laughs> to je bio kao implikacija. Dobro. No, dobro. Da, to je vezo kočiju. Mm. I sad je tu isto jedna implikacija mm -hmm. toga da je on zapravo, jer on je kasnije rekao da on uopće nije tio, ali ja nisam uopće htio ubiti te cure. krivo bi mene To mi nije bila moja namjera. Da. Ali, uh, kao, i onda kao tu implicira da ako je vezo oči, mm. da nije htio da on, znači da je namjeravao pustiti, da nije htio da ona da. Ili po, kasnije reče policiji ili bilo kome tu lokaciju gdje je on ju vodio. Da. Međutim, to je onako malo, hm ja mm, jako slab. <laughs> kao, ne mogu zamisliti odvjetnika koji dolazi na, u sudicu i govori kao, ali ne, ne, ne. ne. <laughs> stvarno nije On stvarno, kao, zavezao im je oči, nije im rekao svoje ime pravo i nosio je brkove. <laughs> Ajde, mislim, povežite dva i dva, molim vas, on nije njih želio ubiti. Nje, to se samo tako dogodilo. Ubojstvo iz Nehaja, 13 <laughs> puta, idemo svi doma, hvala vam. <laughs> I rest my case. <laughs> <laughs> nisam siguran. <laughs> <laughs> Mislim da ne. I u ostalom, i, međutim, da, i sad, znači, on, on je nju odvezu tamo. Ona u jednom trenutku izlazi iz auta, paničari. <laughs> počne bježati po toj divljini mm -hmm. i tu je sad isto on kasnije govorio kao ma ne, kao ja sam s njima, uopće nisam htio njih ubit dok one ne bi počele paničarit. O, oprosti da, da. što paničarim da. u takvoj situaciji, da. kako bi se trebao čovjek ponašati ono. Samo chill, da. chill. <laughs> jo, žene ste tako histerične. Da, strast, oh. užas, nikako s vama, da muškarca, da muškarca ovdje dovedem, <laughs> potpuno chill, dobro. pivu. Da. <laughs> Znači, ona bježi i on ide za njom i kaže ono, kao samo jedno vrijeme sam je gledao kako, kako, kako trči, ono mi to sve dopizlo i ono, upucao sam je. Da. Ali onda, i, znači, i te čahure, to je sad bilo bitno, mm -hmm. jer te čahure koje je ostavio tu, mm -hmm. je ostavio tu. Bravo, bravo <laughs> <za njega. laughs> I on je zapravo, još jedna stvar je bila interesantna što se tiče nje, a to je što je, znači, prvo što je zakopao neki full plitak grob, a drugo što je... Stvarno je u pizdi i kao, ko će to mači? Da, no. ali to što je e, u, u, u Robi nije bio, r, nisu bile rupe od metaka, mm -hmm. što znači da je ona bila gola da. i onda da je on nju kasnije obukao, što je još ekstra krepi onda. Užasno krepi. Da, mislim nije najčudniji dio ovoga svega, ali je prilično... Da, i onda tu odatle dolazi ja mislim ta taj neka priča znači da je on lovio zapravo žene kao da. u smislu, ali da. to meni znači zvuči kad neko to kaže tako, znači uzeo je, uzeo je nekoga i pustio je tamo da trči, onda on išao za njom i lovio kao mm. neku zvijetu, to nije baš bilo tako. Mm -hmm. uh, u osnovnom on je kao lovac preferirao Luki Strijelu. Da. Iako je i sa puškom bio. Sjetimo se da ima on rekorda sa životinjama, Tako je. Sa, sa prepariranim glavama. I to on je volio loviti. Da, i bio je super u tome. E. Ali nije bilo toga, kažem, na primjer, eto sada da on ju, ono, kao što je bilo u nekim filmovima, ne znam, horror filmovima, ili ne znam ni nijed čemu, mm -hmm. ono, on sad nju pusti, razumiješ, i sad ona nema pojma gdje je i sakriva se u mraku, da. a on, ono, ne znam, ne To je onako malo izdrama, izdramatizirano, zato što mm. Mi ljudi volimo da. dramu. Mislim, dobru, dobru scenu može napraviti da Dakle, znači, to je prvi dokaz koji je ostavljen. Te čahure od metka. Mm -hmm. Njezino tijelo je nađeno tek 1982. Mm -hmm. I tad je zapravo tek poče, počela istraga. Iako da. su među vremenu još masu ljudi i mm -hmm. on ubio. A 80. godine je nađeno tijelo jedno od prvih njegovih žrtava, mm -hmm. koje se uopće ne zna se ni kako se zove. Samo je dobila mm -hmm. nadimak ekatna Eni, je kad ne valjda to gdje to je, gdje je da, nađena. To u mjestu nešto. I onda su oni kao počeli povezivati, mm -hmm, kao možda su ova dva slučaja malo povezana. Imamo Imamo 45 mrtvih prostitutki u zadnje tri godine, ne znam, možda. isti način, u no istom se... ovom malom gradu. Da. A misli, a puno ih je, tako da možda je svaka zasedla, ne znam. Ajmo ja i provjeriti tjedan dana vidit ćemo šta će biti. Ako ne bude ništa, idemo dalje. Da. A, evo, evo, toliko bi mene. <laughs> A u međuvremenu on radi onaj insurance fraud, znači... On želiš <laughs> dakle, ti. Kako smo rekli, on ima užasno puno ovih prepariranih glava različitih životinja. I njemu malo zafalilo para. Rekao kao, pa, uvijek možeš više biti, ne? Da. I onda je on sakrio... Mislim, pretpostavlja se da je sakrio gomilu tih glavi negdje da. za ovo osiguravajuće društvo kao, e, čuj, gle, neko je meni ukrao ove odvratne glave koje ja imam doma. Who do such <laughs> I pobrao toga, koliko ono? 13.000 13 000 dolara. 13.000 dolara. Da. U 80 Da. Za fucking preparirane glave. Mislim, to, ali ne, to košta, košta pun kurac, da. Ali, come on, ona. Ali kako oni to uopće nisu ništa ni istraživali, ništa. Mislim, kažemo, sigurno, <laughs> je inače dnotna. iza kuće, ono. Da. Ali znači osiguranje je znači dno dna, ono imaju sto lup razumiješ, da ti da, ne vrate pari, a možda nakon ovoga slučaja su zapravo rekli, idemo mi malo više napisati. Slani. A zato je, je neko došao tamo ovaj kao agent za, za, za osiguranje i ušao unutra i vidio kao gomilu glava i rekao kao, pa ne, pa tu su vam glava, ne, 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 ovo je samo pola, kao druga pola, ja, molim? Vi imate, vi ste imali još ovoga. Kako, da, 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 evo tu, pored ovih pušaka i ovih <laughs> luki strela i ovaj medijet kojeg trenutno prepariram, kao evo tu, tu bi trebalo stajati. Okej, okay, ti si čudan, kao može, evo ti 13.000 dolara. si nešto. <laughs> da, nešto. Kupi život. <laughs> I on kaže, kupit će si mali avion mene stvarno nije briga šta ćeš ti sebi kupit, ja odlazim. <laughs> ja ne želim ovdje se da. više nikad. Vidio sam one glave dok sam dolazio tamo pored kuće, al' ne zanima, evo stvarno, stvarno me ne zanima. Evo, 13, to je moja kodačna. <laughs> Poluda. Da, da. Ali čekaj da ti u avionu pri... <laughs> ba, bok! Pa, <laughs> <Ba>, pa. <ba. laughs> dakle, on je stvarno kupio sebi mali avion. Da. Cesnica. Kad si kupi mali motorin. <laughs> E, Za, meni, je to, vodi na drugi. meni je to kao ono, ali mislim izvuče kao ono molim kupio si je mali, mali avion, mm. Ok, stvarno mali, ali u osnovnom mm. svi su na naravnici imali avion. Pa, ne, ono da neko, ljudi da, je da, imalo. Da, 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 yes. uh, njegovi neki prijatelji su isto imali te mali avioni da. zato što je valjda tako je raširen da. na zemlja i ne znam imati to tih nekakvih otočića i kuraca i palaca. Da, da jednostavno vele teško živjeti bez... No. A i neprohodno je, bez jebote, avivora. gomila, gomila sranjskih ovih šuma i, gusto I, kurvi, gustore, i kur... Ne, ne, ne znam <laughs> To je drvo, to je drugo drvo. To je, to mrtv... je grob neke mrtve kurve. Oh, strašno. Mislim da će ja sebi avion jedan kupiti. Tipak. Na preleti preko ovih mrtvih <laughs> kurvi. Strašno, Isu, strašno. Međutim, kažem, to su teko sad desete, znači on je par godina Bez ikakvog aviona, bez ičega. Da. I do pizde Samo omaj. avion, sam auto. Da. Samo u auto, pišto, idemo tamo, babla I on je masno njih zapravo i pustio. Da. Ali neke... I sad nema više. Ne, Sad, do, evo ga. No dobro, sada dolazimo do, do jednog game changera. Mm -hmm. Ženska koja ima 17 godina. Da. Cindy Parson. A, to je bio sad šesti mjesec, 83. Naravno šesti mjesec, jer je summer holidays. Apsolutno. Ovi na... u, upeklo. <laughs> na Žena pošla, povela djecu, aj s Ja mi znam, oni nisu ni imali neki brak na jer ona je mm. Oni stano ostaju. Da. Ok, ima pekaru. Ima avion neko... sad već. Mora i to brinuti se i za to isto. Naravno. I za sve ove glave. A njoj... <laughs> a ženi hladno. Znači, to je 6. mjesec, 83. On dolazi do te male, znači Cindy o kojima se 17 godina ponavlja i kaže dobro ja ću tebi platiti ako ti dođeš malo meni sa mnom nešto malo, ah, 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 malo... Možda malo... Wendy's? Uh, ne, ok, imam avion. Oh, okay. Ne, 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 još ne, još ne. Kaže dođi ti sa mnom doma da se mi malo puknemo mm -hmm. i samo dovede doma u sebe. Mm -hmm. Znači ne tamo negdje sa strane mm -hmm. ili u auto ili bla. bla ne ona vidi slike, slike djece i žede. <laughs> da, <laughs> Kao gomila soba, igračke po podu, kao šta je, šta je ovo? A da, ovo. pa kod da je, kod da je se inače oženjeni u muškolci, ne, noći, okay, da da, da, da. svi su, svi su oni s ti. Uglavnom... Okej, okay, ovo ovaj pogled u daljinu i ovo <laughs> kao... On je doveo doma, u podrum je stavio, znači doveo, mm. vezo je listicama, mm -hmm. tu je silovo, mm -hmm. a, zavezo je za nekakvu cijev i ostavio tu preko mm. noći. Sutradan došao, do, došao doli natrag i rekao, E, sluša, ja ću, ja ću tebe odvesti sada u svoju kabinu. U svoju kabinu. Kabin, <laughs> da. Svoj... <laughs> Ovo ću te navikati. Vesta napisao kabinu. Staro da. Ovo ću na, viksu. <laughs> da. Te na, na viksu. <laughs> Moramo ići avionom. A, mo, Ali... Može, može, evo. Daj da samo po, poplahnem i idemo. Jebote, molim te. Ali ne brini se ti, ja ću tebe dovesti natrag u, u no. gradu, do, dovesti te no. na natrag domat, u do popodne, doma u tvoje doma. Do popodne, do popodne. Do sutra u 11 ujutro. No. Ona ono, a... I uglavnom on ju spakira u auto, mm. zaveže listicama, li? mm -hmm. i voze se voze se i dođe na taj mali aerodrom. Mislim, to je aerodrom odmah isto kred ceste, mislim, to nije da, ono da, da. neki veliki, I on da, je aerodrom tu... Aerodrom je cesta. <laughs> da. Ima semafor na početku, a ne, evo avion, čekaj. Dok je on tamo nešto drko oko tog aviona, mm -hmm. nešto dizo sjedalo, spuštao, bla bla da. bla, e to je fakat mali avion. Iskreno avijan. ne znamo kako funkcionira ja, ne, avion. <laughs> Bićemo iskreni s vama. Ne znamo kako ne funkcionira. Ne znam, tehnički, so, ne. <laughs> Pumpo benzin, ne znam. Molim, treba li benzin, ja ne znam. A ti je ono samo kao za, za, za rotirat ono naprijed, znaš ono kada? Propede, ne Da, <laughs> Ono naprijed, propeder. <laughs> evo, evo koliko mi znam. Znači, nemamo pojma. Da. Međutim, ona je tu iskoristila priliku mm. i izletila iz auta. Ali ostavila je cipele, tene svoje ostavila unutra, mm -hmm. tako je rekla kasnije kao da bi se mogla dokazati da je baš ona bila u autu. Vrlo pametno. Jako pametno, pogotovo u takvom trenutku. Kada kad trebaš ono... bježat, prva da. stvar koju ćeš uzeti su tenisice. Da. U nekoj logici, da. ali dobro. Da. Ona ne, ja ću skinut. Mm. Ok. Izliječe iz auta, istrčava na cestu. Da. On počinje, počinje trčati za njom, međutim skuži da ga neki lik koji radi tamo na aerodromu, mm -hmm quote on Da. On svoj avion sprema za... <laughs> da, da ga gleda, ali mislim šta, nije vidio tu žensku, ok. A, vidi njega kako trči i ono lik samo uspori i kao ono... Ej. aj, boč, boč, ljepa, ljep, večer. Ja malo mislim da džegira tadi a, a, a uštaklo, ništa vraća da. se a, u auto. I pođe u i pođe ča, mm. a ona... Mm -hmm. A, umeđu vremenu, znači, Sto, stopa, to jest izleti na cestu da. i lik joj stane u kamionu. Mm -hmm. I odveze do nekog motela, mm -hmm. ona izliječe, kad dolazi na recepciju govori ono Dajte mi telefon, molim vas da zazovem nekoga. Vozač je htio zvat policiju odmah, Aha. ona je reka ne, ne, ne. Ja okay. želim zvat svog dečka, to jest svodnika. Okay. Jer ona je isto surprise, surprise prostitutka. Dobro. I vozač kaže okej okay, i ostavi je tamo. Ali on pođe izaz, mislim nazove da, policiju da. kasnije, a ona nazove tog svog svodnika mm -hmm. koji popizdi, naravno, Naravno. uzme doslovno pištolj i ide tražiti jebenog Hansena, da. ali kad dođe tamo njega nema jer je naravno već pošućao. Jasno. Ali super reakcija, ono, good for him je. Pa definitivno, uh, Dosta pimpovi, svi pimpovi, ajmo reći, puno bolje reagiraju nego policija. Apsolutno. Sto od sto slučajeva, <laughs> ajmo reći. Evo. Kao da mi neko provalio u kuću, zvaču pimp. Onda je ona, znači nju, nju su našli u nejakom drugom hotelu, jer taj nju je, gdje je inače, taj njezin pimp, valjda, mm -hmm. operiraju na pojma. Zvali su da ispitaju o slučaju. Ona je identificirala njegov auto mm -hmm. i avion. O, svaka čast. Da. Kako kril, je, krila imao <laughs> i onda napisano što se vrti, propeler, da, valjda. Ja mislim, a dobro, ima takvih, evo svaki naljazi. <laughs> To znači ona je identificirana točno koji je. A, okej, okay, da. <laughs> I to isto, da. <laughs> ali pisalo se strane TX5 30, 20... Aha, dobro, to, to nam pomaže jako zapravo, mogli ste početi s <laughs> tim. Ne, ali najgore, taj broj sa strane Aha. nije bio zapravo pravi broj, to A, jest... On je stavio brkove na njih. <laughs> To je bil nekakšen kul broj. On je dejansko totalmente ilegalen letel, zato što on v splošni meri imel dovoljen za pilota. A... Jaz ne znam kako je on kupil ta avion, to me ne interesează. Alaska, alaska. Došel je nekomu in rekel, da imam dve no, glave in 13.000 dolarjev za ovaj avion. On uh -huh. okay. <laughs> je rekel, no, ok. Da. I on kad bi se vozao okolo, kad mm. bi ga pitali ovi iz kontrol, kontrolnog centra, kontrolnog... Tornja. <laughs> Tornja <laughs> centra. <laughs> Call center. <laughs> uh, oni bi pitali kao ono, ko ste mi identificirali ti? <laughs> <laughs> ne vidim vam taj broj. <laughs> Na, jer sam <laughs> u zraku daleko, da. <laughs> ne, stvarno. <laughs> daleko zraku, kao... Uh... Ne, doslovno, ali doslovno. I oni bi rekli, ne vidim. Uh. Jer se stavljaju brkove preko, ali nešto se stavljaju preko. I on bi rekao, da, da, to je, izmislio bi neki broj. Da. Uh, 13. Ok, <laughs> <laughs> I ko je dalje? Jedan! <laughs> A jedan! Grado načeviće! Prvi avion ikad! <laughs> Prvi avion ikad! O, pa gospodine Wright, to ste vi! Eee, <laughs> uh, da. Slobodno, slobodno. <laughs> <Da. laughs> wow, svaka čast. <laughs> Osu se bože. A i kontrolni to toralju, možeš koliko je njih boli kurac? Kao, a šta ideš iz jedne pripisnine u drugu da. pripisninu? O, slučajno da ne bi prošvercuo ovo drvo ili neki kurac. I neku gurvu na primjer. <laughs> Nije nas briga! Dalje. <laughs> Joj bože. Uh, uglavnom policija dovodi znači Hansona na ispitivanje. Uh -huh. Ono, oh, ono, bolji ga kurac. Da. Ti imaš isti avion, isti auto, tebe je upisala. Da. Hm. Šta, šta se dešava? Imaš mm. tenisice njene u autu? <laughs> ne, oni pretražuju njegov auto, naši su... Hm. Da, zapravo oni nisu naši au... tene. Pa možda je pogledao iza i rekao... Da, vjerojatno. Da. <laughs> Ali su naše te bandaže, mm -hmm. naši su nekakve rukavice, okay. kiruške, naši su nekakve metke za razno, razne puške i tako dalje kuću, došli no. u njegovu kuću, Aha. sve je bilo točno kako ko napisala, znači da. to stoji tu, to je to, ta vaza tu, to te da. glave tu, sve isto. <laughs> Slika Očak... s njegovom ženom, podrum di me zavezao i silovao, sve, sve tu. doslovno sve, čak on je napravio line up, mm -hmm. ona kaže to je on. Mm -hmm. Tell me why. <laughs> da, ja sam boga mi to kad sam čitala, isto sam promisla <laughs> na tu scenu iz Brooklyn Nine-Nine. <laughs> najbolja scena, jedna od najboljih scena ikad. Uh -huh. I sve to, znači sve to reći bi ono čovjek jebote i možda ono they got him. Možda da ga ono, malo... Malo da ga stisnu, da, a? Da. Ali, šta se dogodi, mm. njegovi dragi frendovi, koji isto imaju avione, da. Oni njemu fake alibi daju i koji... kažu da je on imao isto s Da, zato što je rekao kao da on ima pomagu s avionom. Mm. Jedan je rekao da. tu priču, drugi istu tu priču. Zamišljam da su u isto vrijeme na isto mjesto kao meni je pomagoo s avio, s sa avionom, sa otom. S avionom, meni isto. Me, da. A ka, kako vi znate meni isto. Da. da. A doslovno. Mm. Koji kretijeni jebote. Zašto? Znači, bez osima, pa zato što ne znam. Koko ono što mu do, misli. Koliko dobar prijatelj može biti Baš, Robert Hansen? Doslovno. Osim koliko dobri ti mafini su. Kuž, osim toga, ne? Ali oni je čuda, čudak, kaž, šta imaš sa pričat s njim? Nije mi jasno. I šta si radi za vikend? Oh. On ono stavi brkove, m, prepoređena su ova druga, <laughs> sess, queen. <laughs> A mi no, smo se ono. združili s njim dok je imao brkove. Jučer <laughs> i onda dva dana prije toga, ali prekućer dan nije imao. Da, tako da... Isuse Bože. Zamisli, i oni... Hm? Zatvori istragu. I oni kažu, aha, pa dobro, da, Okay. okay ona je slučajno da. je znala sve ona ove informacije. Ona sve, da. kur, kurvet, Kako se u uslu... Kurvetna teška ovog, Ovo... ovog našeg respektabilnog člana zajednice, da. koji meni tortu za rođendan moje napravio... I napravit će džabe sljedeći. I sljedeći, <laughs> i tako ona o njemu. Strašno, evo strašno. Katastrofa. Znači, zatvore je fucking istragu, da. do devetog mjeseca 83 godine, mm -hmm. znači to je bio šesti kada je se ovo dogodilo mm -hmm. sa sinim, znači devetom mjesecu našli su još jedno tijelo, još neko, da. znači od svih tijelnih tijela i konačno je neki normalni detektiv kaže, da. e sušaj, meni, ovo mi je ovo malo možda pokušat spojiti. meni je ovo baš nešto nije, da. jasno. Koliko ona vi ona može pomoći okolo popravit? Ne, malo sumnjivo. <laughs> Koliko on baš znao o tim da. avionima? Jer sam ga pitao, on je rekao... Eh, krila. Čudno. čudno. Ni znači, skuži on da se tu nešto događa, povezuje malo te kurve je napolisto desetimena mm -hmm. koji su znači žene koji su nestale mm -hmm. skužio te neke poveznice među žrtvama mm. ima ono cijeli zid sa, sa slikama i sa crvenom špagom znači charli Charlie u ovoj se, <laughs> da, da. i on i, i znači još se poveže sa dva detektiva koji su isto bili super ljudi mm -hmm. I oni kažu, ok, ideo mi ovo fakat riječ, ovaj slučaj, mm. ovo fakat ono ne može ovako nastaviti. I dođi Cindy, dođi i oni kažu njome mi obećajemo da ćemo mi tebi vjerovati da ćemo surađivati s tobom. Obećemo da, ga... da ćemo ti vjerovati. Da, <laughs> Da ti vjerujemo, Aha. ok i da ćemo surađovati s ovom, da ćemo, naći ovog Lika, to okay. je da ćemo njega, da, da. koga si ti rekla da je, da, da ćemo ga I onda, predobar move, mm -hmm. oni kontaktiraju profilera FBI-a, znači, to se Bravo. tek tad, mislim, se, se događalo, znači, da. profileri postaju, ono, popularniji, ja reći, tek se mm -hmm. tada to zapravo počelo uopće koristiti. Da. Lik im napravi, znači, profil, ono, da bi reč rekao. Da, pro, pro... Znači, Šta si ti izgledala? Da, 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 čuo si, čuo si ti. To, mo, ovo je sad... Moa? moe. <laughs> ti si mi upravo rekla riječ rekel. Reč rekel. Da. Da, pa znači ne. Uh, pa ne, je, to je... Pa je tako? Tako se kaže, ali... Pa onda? Okej, okay, ne, sve pet Ja sve. prelazim uh, da. granice... <laughs> Županija. Mr. Worldwide. <laughs> Sama si si kriva. Samo si se kriva, da hvati se tako za glavu. To je ono što je rekao Robert Hansen, svako je <laughs> <bož>, Ne, ne, <laughs> čim je kupio avion, Mr. White. <laughs> dakle, ovako, profil je. Da, ne, profil je stvarno kao, da, k'o da je neko poslušao. Možda fakat je, ono. I vratio se u prošlost i rekao kao, sad ću ja vama pomoć. Meni to onako kao malo, što ako je zapravo ovaj lik njim, njemu neko slušao je. Taj, oh. Mi mislimo da je to taj i taj Aj ti njega opiši, ne mi baš pretjerati. <laughs> Evo, rekao, pretjerati? Neću, bez brige. Aaa, doslovno sve o to. Da, da. I zove se Robert. Možda, možda Robert, možda nešto drugo na Možda Bob. Možda Bob, možda, možda Bobi. Riča, Ricardo. Ričak bi bilo normalno. Dobro, dobro. Dakle, jako, on kaže, taj lik je u kucu sa ženama, ali da. ima ženu. Točno. I ona ne zna tako Ona zbog nečega vrlo vjerojatno kršćansko katoličko vjerskih razloga ne želi priznati on je lovac jako dobar lovac mm -hmm. on je uzimao trofeje kao što lovci inače uzimaju on on je uzimao od svojih žrtava da. a on je inače vjerojatno uspješan biznismen mm -hmm. uklopio se jako dobro u društvo da. u svoj surrounding. I vjerojatno ima neki problem, neki problem s izgovorom, na primjer no. muca. Na primjer, tipa da uh, primjer neki koji bi koji bi bio primjer um, prvo nešto što mi pada mucanje. Mucanje na primjer bi bio taj primjer. <laughs> Ovi na telefonu Aljanske spiše kao. Uh, ok, Još nešto? Kako misliš još nešto? Aknen. Da. da ne, sva To lektura. Možda neka Skandinavska pozadina. <laughs> Имам неки, осеќам неки, неки дениш, дениш пейстри ми мирише нешто. На друга страна тарот карта отвара. Да, да, дан, данска. Вау, оно. Не, фака, досто све уклучиј че мутсани, значи се рекли. И па полиција, да, сега. Ко би Ко би тоа могол бит? Ја не знам никого. Ја не, да, муца... Pro, sa, ima ženu, lovac... Znaš što bi meni, na primjer, pomoglo da su ne. spomenuli imali brkove, ali da. nisu tako... Jel ima, jel ima, brk... A, ne znam, ne bi vam to mogao znati reći. To e, to je zadnji korak nam mi trebao... Joj! Ne, evo, ovako stvarno ne znam ko bi mogao biti. I dakle, sad napokon ovi kažu, ok, dakle... <laughs> to je... Uh, Misli, ko... mislimo <laughs> da. Mislimo da bi mogu biti možda ipak ovaj Da, ajmo napraviti popis ljudi koji odgovara ovome. Jedan. <laughs> i oni kažu ok ajde idemo mi sad ja malo pretraži kuću hmm. susjedi svi on okolo, molim hmm. šta kako hmm. što se, se događa ovi kažu kao mi mislimo da je ovaj koknuo da. nekoliko ljudi da. oni dobiju nalog za pretres na temelju tog profilera što je kao vrlo važno jer je prvi put ikada da se iskoristilo da, da. u nekakvu takvu jer je inače uvijek bilo kao aha profiler moguće kao nekakav e, e. dodatni potic, ali ovdje je baš bilo kao dobili su... Kao neki vidovnjak, više se gledalo onako kao da, neki mm, da, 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 da. malo onako šarlatanski. Da. ko da, imaš, ko da imaš psa na mjestu zločine, onda pas zalaje na nekoga i pomisliš, a, on je sumnjiv. Mm. otprilike je tako bio i profil. <laughs> mm, isto tako. Da. <laughs> a, I uglavnom, znači, kažem, susjedi već počnu priča bla, bla, mm -hmm. i ovi kažu, ok, mi koji smo rekli da smo alibi, bi mm -hmm. mi lagali. Da, Mamo za ubojstvo! <laughs> A je, ne, ne mi mislili samo za silo. A to je, ne, mi. Mis... Af, uh, ne, kdo? Ronald. Ronald. Naravno, je. Ne, ne, ne. <laughs> Maraker in Gigi. Ja, ne, ne. Tako da oni porekli, ovi sada, znači, pretražujo kulturo. A mi kažemo, aha. Pa... Ali dobro, imali smo neki drugi razlog zašto smo prije onaj slučaj, kao, zatvorili, ili... Ne, doslovno samo njih dvojica i to da su rekli da on bio s njima popravlja avion. on... A, a nije bilo... Sto nekih drugih... Neki još neki... Ne, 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 samo njih dvojica, <laughs> koji su na prvi znak nevolje odustali od svoga libe. Fuck. Hmm, interesante. Ko bi to mogao biti? <laughs> I u toj kući oni nalaze ništa oko cijelu, u cijelu kući, osim... O. Tam, Već kada, tam, tam. kada su sigurni da sjebali smo, profiler Opet. je sjebao, <laughs> <laughs> pas je na krivog. Uglavnom, oni dođu na tavan, kao u filmu. Da, jer di bi skrivao čudne stvari ako ne Naravno. na fucking tavan. Ovo. Tamo bi prvo pogledajski onda dođe. Da. podrubi Eramo, ti, u, u podrubi, ja odna tavan. Da. Šta dnevni bo... Ne, Ništa. nemoj Ništa. ni gledat. <laughs> Tako da tamo sakrite ako ne. imate nešto. Ne. I tamo Dnevno, nađu... Nevno, dnevni, boravak imaš od slike obitelji <laughs> i sve trofeje ubijenih ljudi, ono osobne. <laughs> <Da>. <laughs> <Zavljeno>. <laughs> I nađe doslovno, znači, čahure, mm. trof, a, pištolj, mm -hmm. pušku nekakvu. Mm -hmm. Uh, Čakore, kažem, koji odgovaraju, znači, onim čakorama sa mjesta zločina. I ogrlicu koju je uzeo od one cure koju ubio, znači, mm -hmm. hello, ono, ali mislim, ti jebeni glupi serijski ubojice koji, znači, koliko je, koliko je postojalo serijskih ubojica? Zašto ne nauče jedno od drugoga, malo, a? Neku ne Whatsapp grupu, neku, <laughs> nešto za, ono Jebote, ne uzimaj! Da. Idiote, Znači ti to, kad će se u, protiv tebe, ovaj, upotrijevati. A dobro, da su tako pametni, onda, mislim ne bi ni započinjali to da nemaju taj nekakav poriv za... za... Istina, da. E. I sada uz to su našli vjerojatno najveću stvar. Mm. Zato što... Cijelog prepariranog medvjeda. <laughs> ne fizički kako, kako, tvar? Kako je na tavan dobeo? Ne... kao rupa ova kroz koju smo ušli je puno ma... Je komad? Evo, ne razumijem, to mi je kao... Daj lik čahure su to! <laughs> <laughs> I ova mapa mm. sa x-evima... Čudno. Šta bi... Hm kad vidiš mapu sa x-evima, šta bi to moglo... Treasure hunt. Da. I onak je ona crtana linija da. koja spaja jedan da. i drugi i onda Otičiči, je, da. na kraju je onako na crta mala škrinja sa kostorskom glavom. Da. S blagom, da. Šta je ovo? 20 i nešto tih x-eva mm -hmm. na mapi. On kaže... <laughs> ok. Kud ovo ovdje? ok, svi ovi dokazi, sve ovo, slušajte, ja ću se s vama nagodit, Mm -hmm. Ja sam četiri osobe likvidirao, slučajno, nisam da. ja to namiravao, kao Aha. što sam rekao ja... Aha. Oni su pančare, meni se to omaklo mi se. A, a ovi x-evi to je bilo plan za budućnost. <laughs> Ka kao mogu x-eva. A idemo mi na mjesto tih x-eva. I oni kažu da, ajde idemo mi sad, ajde, idemo, ti ćeš ić? Da. mi ćemo te pratit Aha. avionom, Avi, da. ti ćeš ići nogama mm -hmm. za kaznu i pa baš ne vidimo gdje su ti grobovi. Da. I uglavnom tada je bilo ono minus 500. Da. <laughs> tako da biti nisu mogli. <laughs> 500. Tako da nisu mogli zapravo tada kopati, mm -hmm. ali čim se malo odledilo. Oni su pošli na sva ta mjesta no. gdje on, znači mm -hmm. doslovno stavi ikbe. Mm -hmm. 43 mjeseca kasnije kad se malo u <laughs> I doslovno su svugdje našli nešto. Da. Iako je on i dalje poricao. Mm. Znači on je rekao, ne, samo četiri. Hmm. I, ni, i, znači, on evo, je li okay. ovo sad, evo, je li ovo ti je ovo sad bilo četvrto ili, ne, na trine smo. <laughs> Ali, slobodno, idemo na sljedeći x. Uh, <laughs> on je 84. Znači, rekao, kažem, ću ja, nećemo ići na suđenje, ajde, ću radi obitelji kao da oni, da, je, da, da oni ne idu kroz to kao traumatično iskustvo. Gl da, gleda se da se sad kao ne zna di su ta djeca njegova, zato jer je on kao, to je bilo dio nagodbe. Ne. Da je on... On kako dobar. O, <laughs> ipak ima srca. Da, so nice. Empatično. A, tako da zapravo ne je, kažem, bilo uopće suđenja, zaš... i to je vjerojatno razlog zašto mi ne znamo detalje koje možda znamo o nekim drugim slučajevima prije. I plus, kažem, to su bile prostitutke koje se nažalost često gledaju kao manje vrijedne. Da, da nije bilo tih par policajaca koji su baš odlučili stat na kraj tome i koji su vidjeli nešto sumnjivo u svemu tome, ko zna do kad bi to išlo. Da, Jer pa on bi ono... nastavio 100%. Da, da. On je nakraj dobio doživotan, zatvor plus 461 godinu. A, o, ok. Ekstra, Dobro. just in case. Da. A, Za, da. Da, onako umre pa ga ožive <laughs> da. i kao evo to je moj doživotni bio. Aha, ok, super, onda 461, da. evo, krećemo. Krećemo s tim, <laughs> Fuck. <laughs> tako da je on a, eto, bio u zatvoru do 2014. godine, što isto dosta ne tako davno. Je. Tako je, kad su ga pustili van. <laughs> ne. <laughs> on, ne. <laughs> ne, ne, umro je, umro je. Umro je to ono od nekih onako bez nekih jednostavno od, života. Od života, da. Da, umoran bi od života i umro je. <laughs> <laughs> umoran i umro je. Mislim, hello. I to je to ono. Da. Šta? Da. No justice, nije mi to dovoljno justice nekako. Pa, a mislim, možda se nije dovoljno kao opisalo, to jest, možda nema dovoljno detalja vani kao da je... Pa i, i kao što smo rekli na početku zapravo u prošlu epizodu, mm. nije toliko poznato. Da. I vjerojatno zato što nije bilo nekakve torije, medijske pompe oko tako toga je, i toga svega. Iako kažem, mislim, ok, ta premisa, ta priča da je on ono lovac neki koji je hanto žene, da. bla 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 je ipak malo drugačija nego što se zapravo da. ispadne na kriju kad se ispriča I tko zna koji je tu zapravo pravi broj, koji jesu njiho je. njegovi, koji nisu njegove, šta je on tu govorio da je zapravo istina, šta je tu zapravo... Jer kao on... Apsolutni manijak i... Da. So, i kao, tko zna šta je on rekao to njima. Koliko još u toj divljini Aljaske ima nekakvih skrivenih grobova za koje on nije želio reći ili nije kao... Da, jer to je dosta dug vremenski period. Da. Da. I ako, je, ako je samo ljeto svejedno. Da. Pogotovo s tim nekim rupama koje je još imao i... I avioni, pičke materne, ne znam baš. Da. Mm -mm. da. Ne sređavam se ni malo. On, nije, on mi, na primjer, nije drag. On, da, ne. Baš je, no... no. On ne. <laughs> Slažem se. On mi je pri liste. <laughs> ako ne i na dnu. Ne, nije o Jamie na dnu. Ništa, a, mislim, meni je iskreno drago da je Hansen gotov jer, ono, gadi se. Baš je upilao malo. Fakat ti je pilana. Da. To je to. To, je za ovaj, to Za ovaj tjedan i za ovaj slučaj. Tako je. E, neka nam naši fanovi sa Aljaske pišu. E, svih, mm -hmm. ne znam, stotinjak, barem. Se da, da ima neko iz hrvatske ko tamo živi ko ovo sluša. Da. E, Žao nam je ako smo prikazali Aljasku u negativnom svijetlu. Nismo mi krivi, sami ste si krivi jer je katastrofalno mjesto za život. <laughs> Zašto bi tamo i koji živjeti? Odvratno, odvratno. Stvarno? Osim ako niste serijski ubojica, neki no. čovjek, da. Ne, šalimo se. Sve naše followere volimo jednako. Ovo. Da. A i vi na kada možete poslušati ovo za mjesec za jer nemate interneta. <laughs> Morate ići u knjižnicu u Kanadu to pogledati. Saj pet. No, da, kad smo reči kod tega, followite nas na družbenim mrežama. Točnije, samo Instagram. Na družbenem mreži. Družbenem mreži, ja. Ne, followite nas in na Spotifyju. Ampak na YouTubeu. Saj ne, neko Instagram, znači et miesto zločina podcast. In odbor, sad veš, kdaj upišiš moj e-pošt. O, pal, gremo. Prvi. M. Samo, et me. Ne, did you mean? Ne, did you mean? Mesto zločina podcast. Ej, da. Apsolutno. Da. Uh, da. na spotify na youtube mjesto zločina, like, share, subscribe, sve, Derim, te. sve. Vidimo se sljedeće.